dijelim s Petrom radost prespijeća ovom kronološkom aspektu naših susreta. U početku bijaše riječ na temu i na sadržaj i na poruke i na tlo, možemo reći, Ivanovog evanđelja. Toliko za uvod, a odmah bih se nadovezao na ovo posljednje rečeno, jer je silno važno. Da ne bismo sada upali u neku stupicu razvrstavanja nas samih i onoga što izjavljujemo po važnosti, onda ćemo posve relativizirati izričaj da je ovo možda najvažnije. Ali tu se postavljaju još neka ključna pitanja vezana za to da se Petar vratio svome zanatu, ali vidimo da nije on sam, nego ih je šestorica. Dakle, točno polovica ili sada malo više od polovice ukoliko isključimo sina propasti, da su se išli, dakle, vratili su se svome poslu, međutim, da ne znaju raditi svoj posao više. Jer ne mogu više jednu ribu. Kakvi su to nesposobnjakovići? I opet Galileja. Galilejsko more, Tiberijatsko more, jezero. Odakle je sve krenulo? Odakle ih je počeo Isus skupljati? Jedna spisateljska, autorska, tekstualna nesmotrenost, 20. poglavlje su tri Isusova ukazanja. A ovdje se ponovno Isus ukazuje svojim učenicima na Tiberijatskom moru, ali čuli smo što kaže u retku 14. To se već treći put očitova, nije nego četvrti. Kako nema picajzla među vama da uočavaju takve stvari. Ja bih rekao da se nije išlo za tim uočavati takve pojedinosti koje otkrivaju stanovite nedosljednosti, postavljaju neka faktička, povijesna, iskustvena pitanja i na taj način nužno nam govore ipak da mi ovome što čitamo, pristupamo vjerom i čitamo ih sposobnošću vjere. Da smo se ovdje sabrali, dakle, vjerom. I točno je to, to je živa živca ta istina. Ovo što se ponovno dogodilo u 21. glavi, ali moramo to spomenuti, jer mi smo, kako je Petar vrsno na početku spomenuo, polazimo od pretpostavke da sukoba između vjere i razuma nema, da vjera prosvjetljuje razum i utoliko vjera je od, i upravo Ivanovo evanđelje stoji u podlozi takvog tradicionalnog poimanja vjere kao svjetla, kao lumen, koja kao svjetlo onda prosvjetljuje razum, daleko od toga da je razum sama. I razum je neko svjetlo. Jer ako ćemo uzeti faktički stvari, ono što je pod zemljom pola metra, ukoliko racionalno tome pristupimo, a to je otkopamo tih pola metra, mi ćemo razumom osvijetliti što je tamo zakopano na tih pola metra. Utoliko i razum je neko svjetlo. I razumom bacamo svjetlo. Matematički razum, geometrijski razum, filozofijski razum, politički razum, svekoliki razum, tehnički razum svakodnevno djeluje i pomaže nam da možemo broditi
kroz ovaj kontingentni svijet, kroz ovaj kontingentni život. No, ipak razum koji je prosvjetljen vjerom biva osposobljen za jednu višu spoznaju, za savršeniju spoznaju. Učit će nas sama Božja riječ za spoznaju samih božanskih stvari i božanskih istina. To je bio naš pristup. No, utoliko, ukoliko sukoba između vjere i razuma nema, ukoliko nam vjera prosvjetljuje taj razum i diže ga na jednu višu razinu, mi smo dobro čuli završetak 20. glave Ivanovog evanđelja. Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja, koja nisu zapisana u ovoj knjizi, a ova su zapisana da vjerujete. Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Što se ovome ima dodati? Ko bi umislio sebi da ovome, nakon ovoga, još nešto treba dodati? Još nešto treba dopisati? A mi smo, hodeći putem kako nam ga je Ivan skicirao, kako nam ga je Ivan osvjetljavao, kako nam ga je Ivan opisivao, išli upravo vjerom za Isusom i rekli smo da je zapravo glavno probuditi vjeru, oživjeti vjeru, okrijepiti vjeru, učvrstiti vjeru, ražariti vjeru, da je Isus za kojim smo išli, čija znamenja smo gledali, čije govore smo slušali, koji smo i sami osjećali da se nešto na nama događa, upravo u njegovom činjenju, u njegovu obraćanju nama, da zapravo prepoznajemo u njemu Sina Božjega. On je Sin Božji. I u njemu imamo život vječni. Što hoćete? Što hoćete više? Ali ako bih bio kadar vam dati Zagrebačku banku sa svim njezinim trezorima, ja bih vas upropastio. Mi imamo život vječni. I stavite vi na vagu istine, na jednu stranu tu vrijednost i na drugu stranu ovu vrijednost da imamo život vječni. Pa ćete vidjeti što će prevagnuti. Naravno da čovjek je stari cirkusant i da može stvoriti jednu kulturu, civilizaciju u kojoj sebi umišlja da prevaže nebitno nad bitnim, da prevaže materijalno nad duhovnim, da prevaže zemaljsko nad nebeskim, da prevaže ljudsko nad božanskim. Ali to su samo priče za tupane. Jer mi znamo, vjerom smo prosvjetljeni. Znanje vjere imamo da doista ono neprolazno, ono istinski vrijedno, ono što nas doista ispunjava, što nas uzvisuje, što nas podiže, što nas čini onda radosnima kršćanima, sretnima, ispunjenima, jest da je u nama život vječni. A taj život vječni nije utvara, nego se zove Isus Krist. I tko god ustima ispovijeda i srcem vjeruje da je Isus Krist, Sin Boži, ima život vječni. Neka digne ruku tko to ne osjeća. Eto nas. Daće duh, Gospodju. Daće duh. Sad misao, i točno je to, ništa. Dakle, još je trebalo nešto, evo, kao da nam treba 16. susret. Kao da želimo zaključiti ove naše susrete, imali smo ih 9, jednu glavu Ivanovog evanđelja, 6, dvije glave Ivanovog evanđelja, ukupno 15 susreta, ukupno 21 glavu Ivanovog evanđelja, kao da nam fali 16. susret sa nenapisanom 22. glavom u kojoj ćemo mi sebe sabrati, usredotočiti i o samima sebi reći gdje smo to mi, gdje smo mi. Jesmo li se vratili starim zanatima?
Je li mislimo da mi možemo nešto vlastitim snagama, vlastitim silama? Jesmo li se totalno razočarali, obeshrabrili? Zbog čega smo se vratili tamo gdje je početak? Exitus reditus bi se učeno reklo u teologiji. Zapravo, alfa i omega. Početak je utoliko početak jer je kraj, kraj je utoliko kraj jer je uvijek početak u tim teološkim, apsolutnim kategorijama. Naravno. I zanimljivo je da su oni bili i do te mjere da onda ovaj detalj da se svukao gol, naravno nije bio doslovno gol jure, kao što predmnijevamo da su bili naši dični praroditelji, ali kog je mogao gledati? Kog je mogao gledati? Što se sakrili od koga? Kog je mogao gledati? Pa nije to bila neka nudistička plaža na periferiji grada gdje su išli voajeri zavirivati u tu golotinju. Nije ih imao ko gledat. Ovdje je aluzija na nešto posve drugo. Na nešto posve drugo. A ta aluzija na nešto posve drugo zapravo otkriva nam problem ophođenja sa našom seksualnošću i sa našom tjelesnošću, na koju, nažalost, upozorava nas u novije vrijeme i Papa Franjo i sama crkva je imala poteškoća i dan danas ima poteškoća. Točka oko toga. Ali on se svakako razjunači onako ribarski, opušteno. Dakle, ne računa na ništa i na nikoga. Vratio se svom starom životu, bismo mogli reći. Dakle, još jedan put posvemašnji pad u ljudsko, u odviše ljudsko, govoreći Nietzscheovskim jezikom, odviše ljudsko, vratiti se sebi, onome što ja jesam. S druge strane, otkriva se ovdje gdje smo doživjeli već jednu kulminaciju radosti, uskrsne radosti, Gospodin se javlja svojim učenicima, ukazuje im se, govori im. Sada ponovno, još jedan put, iz početka. Još jedan put, u malo mjesta, u malo prostora, u malo riječi, u slici jednog događaja, ali opet vratiti se na dno. Na dno. Dakle, bez ostatka vratili su se tamo gdje su bili. To je potvrda, ništa Petar ne može zapomenuti. Petar, uprite prstom u Isusovog učenika koji može nešto sam od sebe. A onda danas, začuđujuće i zadivljujuće, polazeći od Evangelii Gaudium, od prve apostolske pobudnice s kojom se on nama obratio, pape Franje, pa onda u veljači od jedne izjave kongregacije za nauk vjere, Placuit Deo, svidjelo se Bogu, a onda sada od Gaudete et exultate, radujte se i kličite, opet apostolske pobudnice pape Franje, vraća nam se priča o starim herezama. Jedna od tih hereza je umišljaj da mi možemo postići nešto veliko, ćemo ovdje reći, pomalo teološki, enfatično, neodređeno, vlastitim dijelima. A što mi možemo postići vlastitim dijelima kad vidimo da ovo vrijeme europskog mira je samo primirje? Da ovo vrijeme svjetskog mira, iako lokalnih ratova i konflikata ima XY i danas, je samo primirje, priprema za idući veliki konflikt, veliko istrebljenje, veliki rat. I utoliko stojimo pred činjenicom da smo danas ponovno dovedeni u situaciju izjava o samih sebi, umišljaja o samih sebi, predrasuda o samih sebi, da mi doista možemo ostvariti nešto veliko. I sjetit ćemo se starih mudrosti. Kaže da je čovjek odavno shvatio da će živjeti točno onako kako ima zamišljaj smrti i zamišljaj života nakon smrti. Da će čovjek
vrednovati sebe i drugoga i organizirati si život u društvu, u obitelji, u samome sebi kao pojedincu, kao mikrokozmosu, sukladno viziji života koji ne prestaje. Viziji života koji je upravo božanski život, vječni život. Ali molim vas lijepo, o čemu se sada ovdje radi u našem umišljaju i našoj predrasudi? Zar mi nismo izgradili civilizaciju koja s time ne računa? Gdje nam je smrt? Gdje je smrt? Koliki od vas nikad nisu vidjeli ljudsko biće kako umire, osim na filmu? Gdje je smrt? Ko računa na smrt? I kakva mu je smrt? I ko računa na zagrobne zvidove? Mi kad se spustimo na ulicu, u obrazovanju, u znanosti, u kulturi, mi vidimo da se zapravo koplja ukrštavaju upravo oko toga da se vizija života koji traje, koji je božanski život i na temelju kojega onda čovjek može oblikovati svoj istinski život, naravno protjeruje, izruguje, omalovažava, da ne kažemo da je danas popularno deklarirati se, barem u akademiji, sva akademska zajednica je u praksi agnostička, ateistička, iako u teoriji ima pojedinaca koji za sebe tvrde da vjeruju, ali to često puta nije Bog, Otac, gospodina našega Isusa Krista. To su novci, to su karijere, to su ideologije, to su lože, to su koje kakve druge gajbe u kojima se oni misle zbrinuti. Dakle, vraćamo se na prastaro pitanje što mi možemo učiniti. Ništa. Ali nama Isus je to rekao i u Ivanovom evanđelju. Bez mene ne možete ništa učiniti. Moj Otac radi, ja radim. To drugim riječima znači to njegovo djelovanje ne prestaje, koje je uvijek iza nas otkupiteljsko i spasiteljsko djelovanje, posvetiteljsko djelovanje. I tu nema radnog vremena, tu nema uredovnog vremena, tu nema uredovnih sati, nego stalno radi. Vrativši nas ponovno na kao nekakav početak, iako ton i opis se čine posvema benigni. Oni su otešli ribariti, to je njihov posao. Oni su totalno opušteni, vidimo držanje Petra, načina koji je odjeven. Oni nisu više kadri, stari svoj zanat, što ono su ga ostavili prema računanju evanđeoskom prije 3 godine, kad ih je gospodin pozvao i kad su pošli, odazvali se na gospodinov poziv, pošli za njim. Oni više ne znaju niti uloviti 2 cipla, 2 špara. Čega ima u Galilejskom moru tamo? Neke dvije, bilo kakve ribice. I onda se polako počima odmrsivati taj ponovno zamršeni čvor. Taj ponovno zamršeni čvor koji nam se vraća u formi ovdje izrečenih dvojbi, odnosno pitanja. Koliko je Petar puta već vidio uskrslo gospodina? Kako ga ne može prepoznat? A već ga je vidio. Šta nas izluđuje ovaj Ivan ovako? Petar je već vidio uskrsnog gospodina, barem 2 put. Kako mu se sada dogodilo da ga nije mogao prepoznati? Kako? I onda ovo težište, a ljubljeni učenik ga je prvi prepoznao i, za sve kaže, povjerovao je. Zato sam vam rekao na početku, svatko od nas subjektivno ima pravo reći vjerujem. Ma što to u njemu vjera značila? I zato Ivan, ljubljeni
učenik Isusov, kako sebe naziva, a vi stvarno mislite da Isus pravi razlike u ljubavi prema svojim učenicima. To bi točno bio razlog da se njegovo evanđelje smatra falsifikatom Božje riječi. Ali on to govori, on to osjeća. On to osjeća. Hoćete li mu zamjeriti? Što i roditelji koji imaju više djece, kad se međusobno svađaju, neko će reći, mene mama više voli od tebe. Stanite pred mamu pa pitajte, mama, a koje tu ti dijete više voliš među njima? Mama je meritorna odgovoriti, a ne Ivan, koga učitelj više ljubi. A svatko subjektivno od nas ovdje stojeći u ovoj dvorani, stojeći mi pred tajnom vjere, tog čuda Božje milosti u nama koju on podupire. To je djelo Duha Svetoga. Duh Sveti podržava srce, um, da možeš reći vjerujem. I zar da ti ne vjerujem ako tvrdiš da vjeruješ? Zato Ivan vjeruje. Ali što Petar vjeruje? Kako će mu proniknuti? To samo Bog proniče srca i bubrege i nutrinu. On ne može u ime i za račun Petra reći, on vjeruje. I time smo barem malo rasvijetlili tu dvojbu, taj problem, kako se to naravno događa, da ovaj uvijek trči, pretrčava druge u dvije božanske kreposti. U vjeri i ljubav. Da je ljubljen više od drugih i da je ljubljeni učenik, a ne, drugi su neljubljeni učenici, a upravo ćemo ovdje dobiti svojevrsni demantim ovim retoričkim pitanjima. Ljubiš li me više nego ovi? To je ono u obilju. To je ono u obilju. Sada, kada radi taj ogroman zaokret, sam Petar. Gdje mi vidimo formu i to je opravdano primijetiti, tri su bila zatajenja. Još ako budemo pabirčili po evanđeljima, vidjet ćemo još u nekoliko navrata da je taj Šimun zvani Petar, Kefa, stijena, da je zapravo razočarao, podbacio. Podbacio je samo tako. No ovdje primjećujemo još jednu drugu stvar koja nam je važna. Zajednica. Zajednica. Evidentno je da zajednica već polako se formira. I da ta zajednica koja se formira mora se na neki način ne roditi kao gotovo dijete gdje svakog od nas kada ti netko prinese novorođenačku sliku, ti kažeš, a to sam bio ja kad sam se tek rodio. Nego u embrionalnoj fazi, gdje moraš dobiti moćni elektronski mikroskop sa 100.000 puta povećanja, da ti netko kaže, evo, ovo si ti oplođena jajna stanica, ovo si ti na samom početku. To je ta embrionalna crkva, ne, zigotska crkva. Monostanična crkva, koja polako počima hvatati oblik. Zato i ovo hranjenje, ti si Jure spomenuo kako Isus služi. On ne služi, nego se on daje hraniti nas. On nam se daje za hranu. Tako i ovdje se već nazire ta euharistijska gozba. To on nas hrani. S čime? Onim što je on rekao da će nas nahraniti. On je već pristavio, ne trebamo mi njemu ništa donijeti da on pristavi. Ali on kaže, a sada donijeti, nema ništa. Šta ćete vi donijeti? Što mi možemo donijeti? Što? Što? Kune, eure, dolare, s kojima onda sve što u crkvi vrijedi uništimo s njima. Valjalo bi novac zabraniti u crkvi. Dogmom bi trebalo to đavolski drek zabraniti. Ali naravno, svako će reći, a s čime ćemo onda
platiti struju, kako ćemo napraviti crkvu, s čime ćemo napraviti dvoranu, kako ćemo didaktičke materijale, kako ćemo Sveto pismo tiskati. Jasno nam je da ga možemo koristiti ne kao sredstvo, nego kao puko sredstvo, ako razumijete što hoću reći. A ne pseudobožanstvo, a ne kao glavnu pokretačku snagu u crkvi. Da se ništa ne može dogoditi, a da se odmah ne stave financijska izvješća na stol. I onda vi slušate Ivanovo 21. poglavlje gdje govori Petar se vratio svom starom poslu, razgolitio se ko primitivni, polupismeni, neurotični ribar i on sada tu ribari i više nije kadar niti ribariti kako treba, kako je nekad znao. I vi mislite to se zbilo prije 2000 godina. A u petak su svi čileanski biskupi, njih 35, pred papom Franjom napismeno mu podnijeli zahvale. I vidjet ćemo hoće li papa to prihvatiti. Zbog nesposobnosti upravljanja kriznim situacijama u crkvi. I što režu neprijatelji pape Franje u crkvi. Jer vidite vi da 21. poglavlje Ivanovog evanđelja, kao u ostalom i sam Novi Zavjet, je tu, među nama. Događa se tu, među nama. Primjećujemo u znakovima, u događajima, u osobama da se stalno ponavljaju ti nemili događaji, ali ne nemili događaji da bi nas, naravno, obeshrabrili, dezorijentirali, nego događaji koji nam služe da nam prosvijetli pamet, da nas učvrste u vjeri. I utoliko s Petrom valja krenuti iz početka. Iz početka. Jer crkva se rađa. Ispričavam se, dragi prijatelji, sestre i braćo, ali u crkvi treba znat ko pije, ko plaća. Crkva je Božja zajednica. Crkva je Božja obitelj, crkva je Božji vinograd i u njoj ne može raditi svatko ko hoće i kako hoće. U njoj se zna kako se biva muškarac kao muškarac, u njoj se zna kako se biva žena kao žena, u njoj se zna kako se biva stari, mladi, u njoj to znamo. I ako smo slučajno nasjeli ili dopustili da nam to što crkvu čini Božjom crkvom i po čemu ona jest crkva jer je Božja, da nam je odviše natruha kulture, odviše natruha civilizacije, odviše natruha svjetovnih postignuća i to, mi se toga moramo čistiti. I mi ne možemo bježati od pitanja o dostojanstvu i pravima žene u crkvi, o dostojanstvu i pravima djece u crkvi, o dostojanstvu i pravima svećenika u crkvi, o dostojanstvu i pravu pape u crkvi i biskupa u crkvi. Zašto? Jer stojimo pred jednom vječnom evanđelskom istinom. I vidite kako 21. glava, nakon što nam je sve jasno u 20. glavi koja je zaključena, vjerujte, evanđelje Ivanovo je zaključeno 20. glavom onim zadnjim retkom što ga pročita smo, da je Krist sin Boži i da u njemu imamo život vječni. Ništa nam više ne treba. A ipak, imao je potrebu da li isti autor, da li drugi autor, u nekom naknadnom vremenu, dopuštajući sebi poneku nedosljednost, nesmotrenost, da se onda mi možemo danas čak i zabavljati s tim pikanterijama, ali u svakom slučaju imao je potrebu posvijestiti da. Jer od onog zatajenja koje se dogodilo, zjapila je velika praznina, sjećanje je još bilo živo, on je njega triput zatajio. Triput. Tražilo se ukrijepljenje, tražilo se izlječenje, tražila se potvrda, tražilo se svjedočanstvo, tražilo se
otkupljenje toga. I evo dobivamo ovdje u onome što je izrečeno na ovaj trostruk način, tri puta ljubiš li me. I to ne onako. Ali naravno da Petar ne može gospodina ljubiti sam od sebe. Petar ljubiti gospodina kao svatko od nas, kao crkva sama, njegova zaručnica, njega može ljubiti samo onom ljubavlju kojom on ljubi nas. Ne postoji neka naša ljubav kojom mi ljubimo gospodina. Nego postoji samo gospodinova ljubav prema nama kojom mi onda možemo ljubiti kad je osjetimo njega. Jer na koncu konca on nas osposobljuje za tu ljubav i za taj, odnos. I eto, zato je to Petar. Iz najveće moguće dubine, iz najvećega mogućega poniženja, iz najveće moguće tragedije ljudske, ondje gdje je sve izgubljeno, Bog čini novo. Baš na Petru to pokazuje. I ima finijih ljudi, ima onih o kojima gotovo i ništa ne znamo. Jer tako, šta znamo o Šimunu Tadeju? Nije ništa pogriješio. Ko zna, možda je napravio gore gnus obe. Ali ove su zapisane. Jer očito da je to bio fokus. Nekome se trebalo povjeriti ta odgovorna služba, to prvenstvo. Taj znak jedinstva na nekome je trebao pasti. I to je bio Petar od samog početka. I zato, ali vidite, nije prikazan upravo na način na koji bismo mi to očekivali. Najveća vjera, najveća ljubav, najodaniji, čist, besprijekoran, gotovo da ga Isus na koncu ili u ovom postuskrsnom vremenu, prije uzašašća, prije silaska Duha Svetoga, mogao kanonizirati i reći, a Ivane ljubljeni, pa ti si svetac na zemlji. Evo ja ti dajem aureolu svetosti. Ne, nego Petar koji posrće, koji se zaliječe, koji ne razumije, koji pada, koji se junači, koji se upire u ljudsko, u snagu, na njemu on pokazuje sve što je Petar je Krist u njemu. I znademo da to svaki put na početku Euharistije molimo uistinu sveci gospodine izvore svake svetosti. Ne postoji sveto u crkvi da nije od Boga. Ne postoji svetost u crkvi da nije Božja svetost. Ne postoji ni jedan svetac znani, kanonizirani, neznani, nekanonizirani, a da svoju svetost nije dobio samog Boga, jer je u svom životu potvrdio samo Božje djelo, Božju prisutnost. Evo, zato je taj Petar jedinstven. I zato smo mi, reći ćemo to napose, katolici, ponosni, što upravo Petar Stijena jest apostolski prvak, možemo reći prvomučenik, i da nad njegovim grobom, nad mjestom njegova skončanja, kako mu je sam gospodin prorekao, da će, kako će u ovoj slici koja nam je jasno raširiti ruke, da će biti uzdignut. I znamo iz predaje da je u vrijeme Neronova progona podnio mučeništvo razapinjanjem. Znamo iz predaje legenda da nije htio biti glavom uzgor, nego glavom prema dolje, upravo da nije dostojan biti raspet na križ kao njegov otkupitelj, njegov gospodin, njegov gospodar, nego... No, vjera, svjetlo vjere ima pravo modulirati, nijansirati ono što ona u intimi svoga vjerovanja doživljava kao važno, kao ključno i nipošto nam to ne zvuči kao nekakva puka bajka. I tri puta zatajenje, kao i tri puta ljubiš li me, jest upravo dati savršeno svjedočanstvo. Poneki od vas se mogu prisjećati da je silno važno ovo trostruko svjedočanstvo. Zašto je Isus imao dvanaestoricu, a onda je među njima imao onaj kružok, pa je često puta sa sobom zvao tri. Trojicu je vodio. Zašto? Jer oni pružaju savršeno svjedočanstvo. Pa vi znate da u našem puku se kaže da tovaru tri put zapovidiš će te poslušat, da pijancu tri put kažeš lezi bi te poslušao. Evo, tendira ka tome da to tri puta je savršeno, besprijekorno, da se tomu više nema što dodat niti oduzet.
Zato je to tri puta. Faktički, željeli bismo da je 100 puta po dobru i željeli bismo da je ni jedan put po zlu, da ga ni jedan put nije zatajio i da mu je 100 puta rekao, odgovorio, volim te, ljubim te, ti znaš. Ali on zna i nije Petar izjavio Isusu ljubav od sebe. Ti znaš da te ljubim. Jer te ne ljubim sobom, svojom ljubavlju. Ljubim te ljubavlju kojom ti mene ljubiš. Ražalosti se, Petar. Evo i mi možemo nekad se ono ražalostiti što nam ne ide tako lako i glatko. Pričamo s Gospodinom. Kome ćeš iskrenije i bolje, svaki dan možeš to. Ne svaki dan, nego svaki moment u danu, u Bogom danu, možeš Gospodinu iznijeti svoje muke i jade, on sluša. I on kaže, a šta ću sad učiniti? Kako ću postupiti? Kako ću ovo nositi? Kako? Kako me ovo pritišće ne mogu nositi? Ali ostaje ti uvijek jedna živa živca, ta istina neprikosnovena, značiš na koncu kad se nebesa otkriju kao istina zemlje, da je u tom trenutku upravo on odgovor na tvoje pitanje, upravo on utjeha tvoje žalosti, upravo on suza tvoga oka, upravo on ljubav tvoga srca, da ti on pomaže nositi se. A to što smo mi zamršeni i zapleteni u ovaj naš organizam, u naša iskustva, u našu biografiju, naravno, ne možemo niti iz toga iskočiti i vidjeli bismo da Gospodin na trenutak se povuče, gdje bismo se mi vratili. Znate gdje? Tamo gdje su se vratila ova šestorica, našim starim zanatima, našem starom poganstvu, našoj staroj golotinji i mi bismo posve obeshrabreno mislili, gotovo je, a onda bi Gospodin stao na obalu i onaj ko bolje vidi, očito jer bolje vidi, jer nevjerojatno je da ga Petar nije mogao prepoznati, a dva put ga je već vidio uskrsloga. Zar je toliko šašav i bedas? Ne, nego očito se radilo o udaljenosti. Zašto kaže 200, čega 200? Lakata, to je negdje oko stotinjak metara. Oko stotinjak metara. I na 100 metara vjerojatno ga nije mogao prepoznati, a ovaj mladi ga je odmah prepoznao. Vjerojatno ga je i prepoznao više srcem, vjerojatno po silueti, po nečemu. Petru je trebalo više vidjeti, a to si ti, a je, vidiš, učinilo mi se da si ti. Evo, čista banalnost. Čista banalnost, gdje se, evo, razmjenjuju ono što bismo rekli, vjera i razum, gdje se međusobno podupiru, gdje vidimo da zapravo nije poanta u tome da je nekome dana ili uskraćena milost, nego da smo i obdareni nekim prirodnim talentima, nekim prirodnim sposobnostima, da živimo u nekim godinama, da bolje vidimo, bolje čujemo, da imamo neki razvijeniji i stančaniji osjećaj i da smo onda tako osposobljeni na neki način neke stvari bolje prepoznavati intuicijom, poetskim osjećajem, filozofskim, spekulativnim, praktičkim, tehničkim. Dakle, svatko od nas je nečim obdaren, čime je uresen i Bogu hvala da time doprinosimo bogatstvu tog Božjeg voćnjaka, tog Božjeg cvjetnjaka koja je sama crkva. Nema glagolskih razlika i značenja voljeti, ljubiti. To su samo u izvornom obliku, to je ta, samo za tako reći. Tu nema promjena. Je li se Bog promijenio? Moramo konstatirati dvije stvari. Bog mijenja odluke. Pitajte danas židove, ortodoksne židove, u odnosu na nas i u odnosu na njih. Za njega je punina Božje volje, savršenstvo Božje objave, Mojsijev zakon. A u punini vremena Bog odasla sina svoga u ovaj svijet. Evo. I da ne govorimo o tome kako je u jednom trenutku naumio ih uništiti, u drugom trenutku je opozvao svoju odluku, ipak ih je poštedio. Dakle, tu nesumnjivo da iz ove naše perspektive i neizbježnog antropomorfnog pristupa Božjemu tajstvu, nešto se u tom Bogu događa. Kao i činjenica, ako ćemo govoriti u samom Bogu,
promjena? Zar Kristovo čovještvo koje je on, proslavljeno čovještvo, koje je on ponio sa sobom i unio ga u tajnu Božjega trojstva, zar ono nije očima vjere gledano unijelo neku promjenu tamo? Zar se sada ne meškolje tamo, evo ga, ovdje je taj lik? Zar u našoj kršćanskoj ikonografiji i našem kršćanskoj hagiografiji ne prikazujemo uvijek Sina Božjega u kojem obličju? Ljudskom. Prikazujemo ga kao prava čovjeka, a on kraj činjenice da nam je i Bog otac, naravno, stari deda sa dugom bradom bijelom. Ali to neizbježno uprizorivanje, prikazivanje, naravno, hoće skrenuti pozornost na činjenicu da se doista Bog ne može mijenjati. A s druge strane, Bog kršćanske objave, Bog Otac gospodina našega Isusa Krista u sili i snazi Duha Svetoga, nesumnjivo, Bog je koji pokazuje stanovite mjene. A da ne upadnemo još uvijek u neko krivovjerje, neku herezu. I gospođa koja se pita je li Duh Sveti silazi na sve ljude. Ne. Duh Sveti vam je jako nacionalno osviješten. A on vam veoma ovisi o odlukama Evropske unije i Brisla. Pa onda što oni odluče, tako on ide. A gospođo, pa Duh Gospodin nastanjuje sav kozmos. Sve što živi, živi u njemu i po njemu. I kako bismo mogli misliti da Bog, da obećanog duha, branitelja, parakleta, posvetitelja, kojega nam je Sin obećao, kojega je Otac poslao, i koji je sišao onda nad učenike. Onda. A sjetite se one dvojice viška u odnosu na 70-oricu u šatoru. Kada se došli ovi žaliti Mojsiju, kaže i ona dvojica, Eldad i Medad, su ti tamo bili, a nisu bili predviđeni, primili su duha. Svak može primiti duha. U svakom trenutku. Duh lebdi nad svima i silazi nad svima. I evo, i mi kao kršćani, crkva, potrebno je navještati da duh nije uskraćen nikome. I da duh je taj koji stalno je tu, koji oživljava, jer on jest gospodin životvorac, koji upravlja, vodi, jer on je gospodin, on je upravitelj. Vi isto tako ste vjerojatno nekad u nekoj svađi ili u nekoj dobronamjernoj priči izjavili, pa da duhom ne upravlja crkva, crkva bi davno po nama ljudima bila propala. To je živa živca, ta istina, jer crkva je Božja, a ne ljudska. Iako sabire nas, ljude. Ona je Kristova crkva, ona je njegova zaručnica. I zato treba paziti kako pasemo povjereno stado. Ne radi prljava dobitka. Ne da bi se iživljavali nad njim. Ne da bi ga iskorištavali, ne da bi ga ponašali, nego samo da bi ga ljubili. Kao što ga ljubi onaj koji ga svojom žrtvom, svojom krvlju okuplja, sabire i uspostavlja. Otegnuo sam li reći još zaključnu misao, koja nije zaključna misao Evanđelja, nego zaključna misao naših susreta. A najljepša je nesigurnost. Jer u nesigurnosti barem znademo postaviti neko pitanje i zavapiti, evo, za sigurnost. I kad taj vapaj poprimi jednu formu iskrenosti, ono da je čisto, iskreno srce, da vapi iz nesigurnosti ka sigurnosti, onda mogu reći, evo, to je bilo za mene ovo naše druženje. Usprkos svim nesigurnostima, svim izazovima s kojima smo svakodnevno bili pogođeni, ipak smo se uvijek iznova ovdje sabirali oko Božje riječi. Ni časa ne sumnjam, ne trebamo sumnjati da nas on, naš gospodin, nije okupljao ovdje i da nas je onda on krijepio, on nas je uvodio u onu uvijek veću sigurnost, koja nije sigurnost moćne institucije, sigurnost pravnih institucija i pravnih izričaja, nego sigurnost vjere. Sigurnost da nam je hranio vjeru, da nam je učvršćivao vjeru,
Nadam se da je naša vjera rasla. I ne trebamo se iznenaditi ako smo u ovih čak i nepunih 9 mjeseci, tu u doslovnom smislu riječi tek rođena novorođenčad, najslabije novorođenče na licu zemlje, osim iz kukačkoga svijeta ili svijeta kukaca, gdje su one ličinke, ne mogu ništa. Mi, rodivši se, ništa ne možemo sami. Ako nas ostave pola dana ili dan, mi smo mrtvi. Mi radikalno ovisimo o bližnjemu, majci, ocu, ljudima koji nas vole, ljube, koji su nas htjeli i koji su se oko nas brinuli. I što sad ako smo i nakon ovih 9 mjeseci naših zajedničkih druženja, čak i manje, mi tek, eto tako, nekako novorođenčad. Ali ja ne sumnjam da se Gospodin brine za svoju novorođenčad. Da će On nas podojiti svojom božanskom sisom, da će nas On oprati svojom božanskom vodom, da će nas On zaviti u svoje božanske pelene i da će nas On uhvatiti svojom božanskom rukom, staviti nas u svoju božansku zipku, pjevati nam svoju božansku uspavanku, da će nas opet dočekati kad zaplaćemo budni, gladni i od sebe uprljani i da će nam uvijek iznova pomagati da polako rastemo u vjeri. Stoga pitanje, treba li ići dalje? Treba. Nameće se odgovor sam po sebi. Hvala vam na pozornosti.